Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je povjesničar, politolog i demograf Tado Jurić, docent na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Gospodine Jurić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Marko, pozdrav vama i vašim gledateljima. Dakle, evo, taj naš popis stanovništva je pokazao rezultate koje nas tu u Hrvatskoj čine sretnim, a vi tu imate cijeli niz analitičkih promišljanja koje onako cijeloj toj priči daju jednu daleko širu dimenziju od onoga što smo imali prilike čuti u javnosti. Dobro, ajmo početi od toga, o tim hrvatskim političkim elitama. Dakle, da bi ljudi ostali u svojoj domovini, oni se moraju osjećati u toj domovini kao u vlastitom domu, u vlastitoj kući. Kako ljudi koji vode ovu hrvatsku državu doživljavaju hrvatsku državu? Kao svoj dom ili kao čisto jedan skup simbola možda, ne? Kao prvo, evo Marko, zahvaljujem što ovu temu otvarate, to jeste ne dopuštate da tako lako bude uklonjena iz javnosti, jer ispalo je zapravo, vidjeli smo da nas je zapravo milijun manje nego 91. i sad bi trebalo to biti nikom ništa, idemo dalje. Ta tema, znači, će se perpetuirati i ponavljati sve dok ne shvatimo koji su uzroci koji su doveli do ovog demografskog problema ili posljedica. Dakle, popis je pokazao ono što je, tvrdimo već 5 godina, da će iseljavanje skupo koštati hrvatsko društvo i državu. Dakle, popis pokazuje da je 400 tisuća manje, od toga 160 tisuća prirodnim putem i 240 tisuća iseljenih. Međutim, tu imamo još čitav niz upitnika. Prvo, 240 tisuća iseljenih ne može biti, budući da Njemačka pokazuje da je samo u Njemačku uselilo 440 tisuća, samo od ulaska Hrvatske u EU. Tu ne brojimo Irsku, Austriju, sve, znači, druge zemlje, Švedsku i tako dalje. Znači, metodološki se išlo, dakle, s ciljem da se prikaže veći broj, odnosno ostavili su prostor namjerno za manipulaciju, jer treba postaviti pitanje, ako se moglo popisivati online, zašto se ne može glasovati online, jel tako? A to traže sve, znači, političke stranke u opoziciji već godinama i čitav niz drugih autora. Ali evo, na vaše konkretno pitanje, kako političke elite doživljavaju Hrvatsku, dakle, oni su Hrvatsku doživjeli simbolistički ili kao simbolički. Dakle, za njih je zapravo Hrvatska stala na grbu, zastavi i himni. Znači, oni nisu uopće se razbijali glavu oko toga da stvore uspješne institucije, a to je ono što građanima najviše treba. Naravno da je ovaj simbolički dio bitan, to je neupitno, međutim, to je forma. Sadržaj su institucije, znači, koje funkcioniraju i koje su na strani građana. Ne može sud biti na strani elita i čitav niz drugih institucija, što evo, postoje indicije, barem kroz medije, što vidimo gotovo svaki dan. Dakle, glavna poruka ovog popisa je da država, odnosno, da, država i političke elite nisu ispunile glavni smisao stvaranja države, a to je opstanak građana. Jer država postoji, pogotovo nacionalna država, kako bi omogućila opstanak vlastitih građana. Naravno da tu su svi dobro došli, znači i nacionalne manjine i tako dalje, ali u nacionalnoj državi je jasno koji je, znači, državotvorni narod. To su Hrvati, to stoji u Ustavu i tu se ne trebamo mi sada
plašiti, postaviti pitanje, ali čekajte, dobro, vidjeli smo da je 3,8, ali koliko je Hrvata ostalo, zapravo koliko je Hrvata iselilo, koliko je stranaca došlo. To je sasvim normalno pitanje, u tome nema nikakve ni ksenofobije, niti rasizma, a niti... Koliko? Politički nekorektno govor. Koliko je pa Hrvata koliko? Znači, zapravo, koliko drugih pripadnika drugih etničkih zajednica? To je, evo, na tragu isto vaše prvog pitanja. Dakle, prvo treba biti jasno da su Hrvati najviše željeli ovu državu. Sasvim je jasno da tradiciju, kulturu i nacionalni identitet Hrvata mogu održavati samo Hrvati i da je samo njima stalo do toga. To ne može strancu biti stalo do hrvatske kulture kao Hrvatu. To je valjda svakome jasno. Koliko? Hrvata je danas 3,4 milijuna, dakle 400 tisuća je samo Hrvata manje, s tim da je u isto vrijeme 200 tisuća stranaca više. E sada, tu treba postaviti i pitanje, dakle od 1991. do danas Hrvatska je podijelila milijun državljanstava. E sada, teško je, mi smo od MUP-a tražili te podatke, nisu nam htjeli ustupiti, ali procjena je, znači, od tih milijun podijeljenih ili dodijeljenih državljanstava da je 600 tisuća za etnički Hrvate, ali tu ulaze i Hrvati iz BiH, dok 400 tisuća je podijeljeno strancima. E sada, opet kažem, u ovom razgovoru nema ksenofobije, ali trendovi su takvi da se Hrvatska, znači neupitno, pretvara u useljeničku zemlju i da nama već danas je ova priča o iseljavanju već pase. Nama sada priča, odnosno tema koja će nas zaokupljati narednim desetljećima je useljavanje. Jeli? E sad, što je problem kod useljavanja? Sada je već počela ta PR kuhinja, jeli? Možete početi pratiti medije i neke znanstvenike, političare pogotovo. Znači, njihova glavna poruka sada je da trebamo shvatiti da, znači, bez useljavanja će nam propasti zdravstveni i mirovinski sustav. Čekajte, da se još malo vratimo na te brojke. 600 tisuća Hrvata je dobilo u tih od 1991. i 400 tisuća pripadnika drugih etničkih zajednica. Kojih? Možete li ti 400 tisuća još raščlaniti? Evo ovako, znači, ono što znamo sigurno je sljedeće. Znači, najviše je Bošnjaka tu, znamo iz BiH da je najveći broj dobio, jeli, državljanstvo, ali govorim ne samo Hrvata. Hrvate sam brojao, naravno, pod... 600 tisuća. Tako, etničke Hrvate. Znači, ima tu dio, znači, Srba, ima dio isto Slovenaca. Sada u zadnje vrijeme smo podijelili u zadnjih 10 godina 70 tisuća državljanstava. Tu ima nešto, znači, i Sirija, znači i dio ovih azilanata, ali tu sad treba napomenuti sljedeće. Ne znači da su stranci samo oni koji su uzeli, odnosno dobili hrvatsko državljanstvo. Mi imamo svake godine, smo primali, evo zadnje 3 godine, 70 tisuća iz kvote stranih radnika, useljenika. I to je neupitno, znači tu se radi, jeli, o, znači, istina opet najviše iz BiH, ali sasvim jasno da je riječ o Bošnjacima, Srbima, znači čitav niz isto iz Kosova, Makedonije, ali tu su, evo kažem, i Nepal, Filipini, Sirija. E sad, opet, zašto je ta tema bitna? Zato što je integracija nekoga iz treće ili zemalja, jeli, u razvoju znatno skuplja od, znači, integracije nekoga koji je bliži vašem naprosto kulturološkom krugu, to su njemačke studije, Bertelsmann Stiftung, dokazale. I mi sada, znači, smo u sljedećoj situaciji. To ne znači da radnik iz Nepala, koji možda radi za najnižu plaću, tako je, zapravo u konačnici skuplje košta hrvatsku državu nego radnik iz, recimo, Bosne i Hercegovine ili Srbije. Naravno, naravno. Samo što je, smo mi, to jeste ne mi, naše političke elite su zakasnile u privlačenju bilo koga koji bi za ovo društvo, jel,
bio u smislu prvo povoljnije, jeli, povoljniju integraciju, drugo, znači, tko bi se bio funkcionalan član ovog društva u jednom kratkom roku. Sasvim je jasno da bi tu, znači, jeli, zemlje koje su nam u okruženju bile pogodnije, ali sada kad već moramo nekoga useliti, to je sad glavna poruka. Ako pratite isto medije, vidjet ćete cijelo sad naredno razdoblje će te poruke stizati. Želi se poručiti, znači, nemamo izbora, Hrvatska mora postati useljenička zemlja i to je, znači, pritisak s jedne strane poslodavaca isto na vladu, s druge strane Evropska unija vrši pritisak na vladu. E samo, znači, ovo da ne ostane visjeti u zraku, ne da bih ja to tako birao, znači moje mišljenje da je bilo najpametnije motivirati iseljeništvo, jeli, iz Latinske Amerike donekle, dio preko rada na daljinu, jeli, vratiti iseljenika, ali znači ono što bi svakako trebali kad već uvozimo stranu radnu snagu, trebali bi, znači, to izabrati iz Ukrajine. Ukrajina je nama još koliko toliko, znači, i kršćanska je zemlja tamo i katolika dosta, kažem, nisu to nužno uvjeti, jeli, ali naravno da su i kvalifikacije tu bitne, a mi sada imamo neselektivno useljavanje, znači bez ikakvih kriterija useljavaju muškarci, znači 80% i nisko obrazovani. Dobro, sad ste puno tema otvorite, ne, sad mi palo na pamet da se Ukrajina se naljutila na nas zbog izjava predsjednika Milanovića, koji je rekao da hrvatski vojnici neće ići tamo ako dođe potreba. To su vam sve samo pokazatelji jedne nepromišljene, znači, i nepostojanja strategije, znači, i neshvaćanja demografskog pitanja i posljedica kao ključnog političkog pitanja u zemlji. Dakle, opet na ono prvo pitanje, dakle, kako te hrvatske elite zapravo doživljavaju? Je li oni to smatraju da je ovo poraz, ovakav podatak, ili je to zapravo jedan proces koji je bio na neki način možda čak i planiran ili očekivan, recimo, ulaskom u Evropsku uniju, jer oni sad smatraju, dakle, te migracije su dio nekakvog modernog europskog zajedničkog tržišta, kretanje roba, ljudi, radne snage i tako dalje, sve te parole koje slušamo ovih dana. Kako, dakle, ljudi koji vode ovu državu doživljavaju svoju domovinu, odnosno ovu državu koju vode kao nacionalnu ili kao građansku? Da li su tu sada te promjene u tim koncepcijama uzrok ovakvom stanju? Da, to je odlično pitanje. Dakle, evo ovako bih krenuo, pa bih došao do tog građanskog i etničkog, jel, modela poimanja nacije, koji je danas zapravo dominantno na strani građanskog tipa. To znači Njemačka, znači mi kao Slaveni, većina Slavena istočnih su naciju shvatili kao zajednicu koja dijeli zajedničku kulturu, prošlost, jezik, često religiju, i za nas je nacija jedna velika obitelj. Za, znači, Germane je nacija zapravo poštivanje ustava i zakona. Znači, potpuno drugačiji model. E sad, taj model je više blizak krupnom kapitalu i on je poželjan u Evropskoj uniji, jer on omogućava, više je, znači, uključiv i on omogućava useljavanje bez trzavica u društvu, a glavni problem Evropske unije danas je upravo kako useliti što više, jeli, građana, kako ih integrirati, po mogućnosti asimilirati. I sad je to pritisak na Hrvatsku da odustane od svog etničkog pristupa, jel, poimanju nacije. To znači treba umanjiti vrijednost naroda, treba umanjiti vrijednost religije, vlastitog jezika, pozivanja na tradiciju, na domovinski rat i slično. A treba, znači, potaknuti ideju kako je, znači, društvo naprosto sastavljeno od raznih jedinki, i, jeli, ideja je da se useljenici koji će, evo kažem, koji svake godine preko 70.000 doseli, ideja je kako njih uspješno zapravo zadržati u Hrvatskoj, a Evropska unija smatra da je građanski tip nacije za to pogodniji. Sad tu treba napomenuti još nešto. Evropska unija Hrvatsku uvjetuje da za ovaj novac što nam je, jel, ponudila, ako ju nismo povukli, ali za svaki novac koji je Evropska unija dala Hrvatskoj,
uvjetuje određen broj zadržavanja azilanata i ilegalnih migranata. To se rijetko gdje može, želi je li, spomenuti i sada. Ova mjera koja je izišla nedavno, Biram Hrvatsku, ako ste uočili, ona je izišla u prosincu naglo. Svi demografi su se iznenadili budući da mi pratimo rad vlade, znači ne samo ovi, svih vlada, znači ja ovdje ne pričam eksplicitno je li, o HDZ-u ili SDP-u. Dakle, izišli su s mjerom Biram Hrvatsku, navodno mjera je usmjerena na povratak iseljenika. Međutim, pozadina te mjere je upravo pritisak Europske unije na Hrvatsku da što više azilanata je li, integrira u društvo i ilegalnih migranata na način da sad ta mjera prije je, jel, to je, ta mjera je već postojala, samo što je bila 130.000 kuna, sad je 150. 180, 200 je, sad plus podacima. 50 ako odete u ruralne krajeve. Da. E sad, što će se događati? Prvo, mi znamo da nemamo radnika. To je valjda sada, to je svakome jasno, jel, pokušajte pozvati vodoinstalatera, bilo koga. Dakle, situacija je sljedeća. Poslodavac koji otvori, na primjer, u Lici neku tvrtku, on će tražiti radnike, radnika nema i onda će država ponuditi jel, dio iz kontingenta ilegalnih migranata i azilanata i naravno to će biti izbor jer tamo prvo ni ne želi nitko doći jer ni do sada nije došao. Jeli. I znači ta mjera će se pretvoriti iz ideje navodno povratka hrvatskog iseljeništva u mjeru jeli, integracije azilanata i ilegalnih migranata. Ja napominjem, protiv tih ljudi ja osobno znači ne iznosim svoje stavove, iznosim ono što jel se teze dobro, postavljaju u znanosti. Da, naravno, ne sumnja da. E, ali ovo samo želim reći, znači nema tu primjesa da smo mi protiv bilo koje rase ili da se radi o ksenofobiji. Ne mora se uopće to, ne postoji da, ali, nekakva sumnja. Evo, ali mora se i to sada, naglasiti da. Zato što uvijek ima onih koji jedva pa, čekaju. Toga, to stalno se nama Hrvatima pa, to naravno, nameće, ne moramo naravno. To govoriti. Ne, pa nismo. Ni nažalost, da onda a gledajte, kad vam neko... To misli nek ne gleda ovaj. Kad vam neko isječe, kad vam neko isječe govor, jel tako? I postavi ga u kontekst samo ovih par rečenica. Dobro, to onda ako ispada... Ako sve mogu isjeći. Pa to isto dakle, stoji. Ali evo, pa dobro, treba to napomenuti. Dakle, suština je demografska mjera, Biramo Hrvatsku, je usmjerena na nešto potpuno drugo nego što se prikazuje. Što to onda znači da će tih 200.000 kuna pokupiti ljudi koji... Ne nužno, to mogu biti hrvatski. Znači, hrvatski poslodavac će vrlo vjerojatno otvarati tvrtku, ali neće imati radnika. O tom je li riječ. On će biti, znači ako je otvorio neku farmu u Lici, neće imati radnika, to već sada svi znamo. Neće mu doći sigurno Hrvat iz Minhena ili Stuttgarta raditi na njegovoj farmi u Lici, to je isto poznato. Dakle, ali migranti koji nemaju izbora, znači će sigurno rado prihvatiti taj posao. I onda će oni zatražiti državljanstvo, znači i useliti će. Da, ali nije nužno, znači ne mora se tražiti državljanstvo da bi se živjelo u Hrvatskoj. Jel? Tu se isto brka, misli se da samo tko ima hrvatsko državljanstvo, jel, ovaj, znači, misli, je tu. Oni će koristiti tu mjeru imaju... samo dok će biti tu. Da, oni će biti 3-5 godina, ne znamo mi koliko će oni biti, postoji i to, znači propisao na razini EU, ali... Sigurno njima namjera nije bila biti u Hrvatskoj, to isto svi znamo, ali Europska unija ne želi, jeli, ona pokušava rasporediti ilegalne migrante po cijeloj Europskoj uniji i oni na kraju krajeva imaju pravo, ako ih se zatekne na teritoriju Hrvatske, tražiti azil i kažem, to će sad biti kroz cijelo 21. stoljeće jedan od ključnih na razini Europske unije jeli, pitanja, da. A za Hrvatsku isto tako. Rekli ste da je razlika između tog hrvatskog poimanja države kao nacionalne države u odnosu na Njemačku koju ljudi doživljavaju kao građansku, zato jer je najvažnije poštivanje zakona i ustava. Je li razlog zašto se u Hrvatskoj država doživljava kao nacionalna upravo to što u njoj očito nema poštivanja zakona, ljudi nemaju pouzdanje u tu jednu čvrstoću zakonskih normi da je prema svima jednako što se tiče zakona propisa, ne?
Dobro, ta teza isto stoji, dio znači svakako otpada i, sigurno odlazi jeli, i na taj, tu premisu koju spominjete. Znači poznato je da narodi jugoistoka Europe su razvili te obiteljske jeli, mreže koje su im zamjena za uspješne jeli, institucije. Dakle, kod nas su rodbinska povezanost zamjenjuje nepostojanje institucija i to kroz cijelu povijest, znači kod nas su isto običaji neki vezani uz nepostojanje bankarskog sustava, recimo vjenčanja gdje bi se davali veliki darovi, to isključivo kod nas, to na zapadu nema. Zašto? Zato što je to bila jedna vrsta davanja kredita, jeli, pozajmica. Dakle, to su sve neki oblici koji zaista su kod nas više izraženi i naravno kod nas se država smatrala uvijek okupatorom. Znači, a to je i bila, jeli, ako uzmemo, znači, evo, Osmansko carstvo, Habsburšku monarhiju, Austro-Ugarsku, Kraljevinu Jugoslaviju, komunističku, tako dalje. Tako da, sigurno da i u mentalitetu, u jednom našem kolektivnoj memoriji, postoji jedna ideja da je država okupator ili nekakav neprijatelj, a da su pojedinci, odnosno pogotovo rodbina, kumovi i slično, ti koji su naši prijatelji. Onda nije ni čudo, znači da je kod nas korupcija i klijentelizam toliko izražen i to je poznato, što je društvo, znači prvo u tranzicijskim društvima, što su manja, to je više izražen klijentelizam, korupcija, jer naravno više je rođaka povezano i tako dalje. Dakle, taj dio isto stoji. Međutim, kod nas je etnički tip poimanja nacije, prvo da se razumijemo, mi smo ga preslikali od Nijemaca. Mi smo naciju stvarali u 19. stoljeću, jel, Ljudevit Gaj, Hrvatski narodni preporod, tako dalje. Braća Radić su zapravo završila formiranje Hrvatske nacije, ali znači, mi nismo dovršili proces modernizacije države. To su trebale ove političke elite napraviti, ali one prvo znači, nisu svjesne povijesnog zadatka u kojem se nalaze. Drugo, moguće i da su svjesne, ali da jednostavno biraju jel, put u kojem će pomoći samo samima sebi. Možda i o tome možemo neku poslije tipologiju jel, spomenuti o tim našim političkim elitama. Uglavnom, taj građanski tip nacije nastaje tamo gdje je postojala država, a onda je stvarana nacija. Kod nas je bilo obrnuto, mi smo imali svijest o narodu, da smo narod, ali nismo imali državu. Kod nas je država bila jedan veliki mit koji smo njegovali i sad kad smo ostvarili, vi ste nedavno s jednim gostom spominjali upravo to da je veće čudo što smo ostvarili Hrvatsku državu nego ovo kad je Mojsije razdvojio more i to je jako zanimljiva usporedba i simpatična. Jeli, ali, i točna. I točna. Da, mislim, evo, naše mlade generacije uzimaju državu zdravo za gotovo i narod, postojanje naroda. Dakle, otvorili ste jedno pitanje, ja mislim, koje treba biti ono prvo, jeli, uvijek postavljeno. Znači, nastanak i opstanak hrvatskog naroda nije, ne treba jeli, shvaćati zdravo za gotovo, pogotovo sa ovakvim neprijateljima kakvi imamo u okruženju i sa ovakvim političkim elitama. Dakle, opstanak naroda kroz povijest je, češće se događa da narodi nestaju nego da opstaju. Pa dobro što vi nabrojali ste ranije razne državne tvorbe u kojima se nalazila Hrvatska, koje su zapravo bile na ovaj način okupatorske, kolonizatorske itd. A je li to, ako ljudi dalje doživljavaju državu po nacionalnom modelu kao što su onda to doživljavali, znači li to da jedan značajan dio ljudi i ovakvu sadašnju državnu upravu, vlast, ne doživljava kao nešto svoje, nego kao nešto strano? U čemu se radi? Zašto još uvijek smo onda u tom modelu? Dakle, ovako bi to, tipologija nekakva bi bila hrvatski politički elita, vrlo slična situaciji u kojem je bilo jeli, Rimsko carstvo i Židovi unutar tog Rimskog carstva. Često se kaže da zapravo da je Europska unija jedna preslika Rimskog carstva i da su procesi vrlo slični. Što želim reći? Znači, u to vrijeme smo imali četiri zapravo političke stranke.
odnosno četiri tipa čovjeka i četiri tipa odgovora na situaciju u kojoj se nalazio jel, izraelski narod, a hrvatski narod se danas nalazi u jednoj sličnoj situaciji, u smislu, dakle, imamo zelote, esene, saduceje i farizeje. E sad, znači i danas u političkom životu imamo ta četiri tipa, o čemu je riječ? Saduceji su oni koji su zapravo oligarhija, to je ona prava elita koja zapravo želi status quo. Vi kad pogledate stranka koja dođe na vlast, jedino što želi je status quo, ne želi nikakvu promjenu. Imamo onda esene, to su, ja bih rekao da znači isto ovim kategorijama pripada po jedna četvrtina otprilike hrvatskih građana. Znači eseni su oni koji su se povukli u unutarnju emigraciju, odnosno idejnu emigraciju, povlačenje u sebe. Dakle, oni su shvatili da se izvana ne može ništa učiniti, kažem, to je njihov stav. I povukli su se, to je, jel, puno ćete građana, od puno građana ili Hrvata ćete čuti otišao sam u unutarnju emigraciju ili ne moraju to tako formulirati, ali to se događa. Gledam svoja posla, recimo. Jel? Je, i ono, imam svoj mir kada se ne bavim s ničim izvana, to sve izvana je kvarno, jedino mogu pomoći sebi tako da svoj dobro. Mali svijet čuvam. Farizeji, ko bi bilo? E, farizeji su isto tu zanimljivi, dakle, oni opet čine četvrtinu i pripadaju eliti, znači, ali barem nisu kao saduceji, jel? Farizeji su oni koji, dakle, vide da stvari nisu dobre, jel? Saduceji tvrde da su stvari dobre. Međutim, farizeji opet se ne žele prvo zamjeriti niti carstvu, niti kraljevstvu, znači niti Europskoj uniji, niti političkim elitama u Hrvatskoj i navodno čekaju trenutak kada će situacija postati bolja, a u međuvremenu se prilagođuju svakoj toj jeli, kvarnoj i nemoralnoj jeli, politici. Dakle, gledaju isključivo sebe, ali su barem svjesni jeli, da nije dobro. Ovi saduceji nisu ni svjesni najčešće. I sad imamo esene, jeli? Zelote. Zelote, tako je. Zeloti su opet jedna četvrtina. To su ovi koji žele ustanak, žele znači, srušiti vlast, žele se boriti. Vjeruju da će jeli, Mesija stati na njihovu stranu. Ajmo reći, oni su idealisti. E sada, nažalost, u hrvatskom društvu je sve manje idealista upravo radi iseljavanja, jeli? Jer u ovom odlasku jeli, naših iseljenika ili građana ili Hrvata se događa da ostaje sve više konformista u društvu i to je po meni najveća posljedica iseljavanja. Dakle, događa se to da oni koji su jeli, kritizirali u jednom trenutku su rekli ovako, ne želim više stvarati bolje društvo, odlazim tamo gdje već postoji bolje društvo. E sada, sigurno da je i to jedan konformistički stav, mnogi su slomljenog duha, ali oni se opet mogu vratiti. I oni bi se i vratili, kažem, kada bi se polet opet to saducejima na vlasti u društvu odgovara, jel? Osjetilo. Molim? To saducejima na vlasti u Hrvatskoj odgovara. Naravno, naravno. Da se riješe kritičara. Ne? Tako je. Znači, što je danas političkim elitama odgovara iseljavanje, to je jedino objašnjenje zašto se ništa konkretno ne čini i zaista ne poduzimaju pravi potezi. Zašto im odgovara? Zato što kritičari odlaze, doznake dolaze. Ne može biti bolje zapravo. Ali nama svima koji ostajemo je sve teže, zato što fali tog i entuzijazma i idealizma koji odlazi s ovim zelotima, jeli? E sada, u tim jeli, tipologiji, tu je sad zanimljivo i ovo spomenuti. HDZ ima 250.000 članova. Sad ovaj popis je pokazao zapravo da je to 8% građana Hrvatske imaju člansku iskaznicu HDZ-a. To nemate nigdje u Europskoj uniji da postoji politička stranka koja ima toliko članstvo. SDP ima oko 35.000, što je isto iznimno puno za ovakvu populaciju. Primjerice radi u Njemačkoj, znači CSU, najjača stranka u Bavarskoj, u znači, pokrajini koji ima 12 milijuna stanovnika, ima 140.000
jeli, ovaj, članova, a HDZ ima 250 tisuća. Što to pokazuje? Pokazuje, znači, 8% građana koji su direktno vezani uz vlast. To odmah možemo pomnožiti barem još puta dva, jeli, u smislu njihove djece ili supruge, supruga i tako dalje. Znači, imamo negdje 15% samo HDZ-ovog biračkog tijela. Imamo još 15% svih ovih drugih stranaka, SDP-a i svih drugih. Znači, imamo jednu trećinu koja živi direktno od postojanja oligarhije i ne želi se oligarhiji suprotstaviti ni na koji način, zato što imaju sitne svoje interese, ne moraju to biti sitni, ali najčešće su sitni ili očekuju da će biti nagrađeni u jednom trenutku, međutim, mnogi ne budu nikad nagrađeni, to isto trebaju znati. I sad, kad imate situaciju u kojoj jedna trećina građana živi od ovakve situacije, vrlo teško je, znači, očekivati da će oni htjeti promijeniti ovu situaciju. Naravno, s druge strane, drugima se lomi duh, na neki način ih se i motivira da odu iz zemlje, i na taj način se učvršćuje upravo ova situacija protiv koje se, ajmo reći, zeloti bore, jeli, ovi koji bi, jeli, htjeli ustanak, ali i jeseni, ovi koji su pobjegli u unutarnju emigraciju. Što se sad tu treba napraviti? Znači, Židovi su čekali Mesiju, to znamo. Za Hrvate je Isus Mesija, to je neupitno. Ali u političkom životu nama svakako treba jedna osoba i mi nismo daleko od nekakvog rješenja. Ta osoba bi mogla probuditi duh, jer, kažem, i dalje je zapravo polovica građana je na strani, ajmo reći, i otvorena je za promjenu. Ta bi osoba trebala dobiti svakako podršku katoličke crkve i seljeništva, to je na tragu ovoga što profesor Šterc isto smatra, i ja bih tu dodao, znači, da bi trebali uvesti obvezno glasovanje. Ako smo mogli uvesti, znači, neke stvari koje su iznimno puno teže, poput obveznog cijepljenja, dobro, nije još uvedeno, ali da, COVID potvrde i slično, znači, zašto ne bi mogli imati obvezno glasovanje? Kad bi imali obvezno glasovanje, vrlo brzo, znači, bi imali i promjenu u društvu. Ne mora biti, evo, obvezno glasovanje. Može biti i sljedeće rješenje. Možemo imati referendum, jel, češće referendume na kojima bi odlučivali o bitnim pitanjima, znači, direktna demokracija, postoji nešto što se zove isto digitalna demokracija, gdje bi građani mogli putem, ne mora to biti platforma e-građanin, glasovati o bitnim stvarima, znači, dobro, kao što su se popisivali. Ajmo još malo na tu podjelu farizeji, saduceji, zeloti, jeseni. Jesu li saduceji, recimo, ono što je od jugoslavijskog dijela Saveza komunista ušlo SDP, HNS, HDZ i tako dalje, koji su zapravo neka dominantna intelektualna politička forma, iako se možda formalno tako ne prikazuju, unutar svih struktura vlasti, osobite te famozne duboke države koja nekako po inerciji upravlja ovom zemljom, koji zapravo misle da je to sve ok, da je to u redu kako je stanje. Farizeji su možda onaj hrvatski dio tog Saveza komunista koji su ipak tamo 1991. vidjeli da to baš nije u redu, da bi trebalo možda nešto se malo suprotstaviti, ali sad kad su vidjeli da su ovi jugoslavijski dominanti i oni nekako prijanjaju uz njih i pristaju na njihove kombinacije. Onaj veliki dio ljudi koji su od braniteljske populacije i glasača HDZ-a, koji su bili podupiratelji svih tih procesa, su nekako počeli ulaziti u taj neke sfere rezignacije, malo duša i okretaci, to su zapravo ti jeseni, a ovi zeloti, to su onda možda te, vi ste to na četvrtine podijelili, koliko sam shvatio. Kažem da bi lakše pratili, ali to ne odgovara. Da, jasno, ali čini se da tih zelota koji su zapravo spremni za nekakve promjene, koji bi, eto, htjeli neke, ne znam, idu na prosvjede ili, eto, pišu nekakve pisma za referendume, se zalažu ili neke druge načine promjena, njih kao da je sve manje. Kao da gube nadu, kao da, ovo što ste rekli, je zanimljivo, dakle,
ljudi odlaze, vlast, znači da i Saduceja, znači Hrvatskom vlada koalicija Saduceja i Farizeja, recimo. Tako ne? Je. I njima odgovara da ima što više esena, ovi koji zapravo gledaju svoja posla. Tako je, koji se povlače u sebe. Zeloti znači, neka idu u Dublin ili u Minhen. Bravo. Ali gledajte, ali tu, tako je, vi ste to jako dobro saželi sada. Ali tu sad bih opet napomenuo, znači da mi nemamo samo vanjsku emigraciju. Nama je možda i pogubnija unutarnja emigracija. Znači, toliko je građana pobjeglo u sebe, toliko ih je, ajmo reći, i potjerano i strahom, da je znači, taj kritična masa koja bi dala jeli, daška svježine ovom društvu, se sakrila se unutar sebe ili je otišla iz zemlje. Ali to ne znači da je beznadežna situacija, ali dakle, pokazuje se da ova situacija se stalno ponavlja. Znači, u kojoj situaciji su bili Izraelci, jeli, pod rimskom vlašću Hrvati su danas, znači sa ovom podjelom jeli, političkih stranaka, birača i tipova jeli, ljudi. Hoću reći, znači vidimo da to nije ništa novo pod Božjim jeli, svodom. Povijest se ponavlja, znači u drugačijim kontekstima, ali ja mislim da evo ta četiri tipa nekako najbolje oslikavaju ono što nam se događa. Dolazite sa katoličkog sveučilišta. Spomenuli ste ranije da bi ta neka promjena trebala doći i da bi se tu trebala pojaviti osoba koja bi povela neke procese, koja bi onda utjelovila u nekoj simbolici, ali u svom karakteru, vjerojatno i nekom vizionarstvu, recimo idejama, sposobnosti, mogućnosti za neke promjene. Kažete da bi ta osoba trebala da bi potporu iseljeništva, katoličke crkve, tako je bilo recimo za vrijeme Tuđmana, pa onda jednog značajnog dijela hrvatskog naroda. Pa sad baš mi zanima kako, evo razgovarajući s vašim kolegama na fakultetu, koliko su ljudi, i ne samo svećenici, nego i ljudi bliski crkvi koji rade na fakultetu, koliko su oni, eto, U tom traganju za takvom nekakvom osobom, u tom nekakvom iščekivanju, u procjenama da će se dogoditi. Tako. Dakle, kako je atmosfera u tom prostoru gdje radite? Gledajte, i među svećenicima i u crkvi, i to smo vidjeli iz ovih primjera nedavno i ove pandemije i nekog otpora i nekakvih stavova, isto imate Saduceje, Farizeje, Esene i Zelote. Znači u svakoj zapravo većoj organizaciji imate tu podjelu. Naravno da Saduceji i Farizeji će zapravo uvijek pronaći način da prevare Esene i Zelote. Esene je najlakše, on se odmah povlači čim vidi da ne funkcionira i želi svoj unutarnji mir, jeli, nažalost, s tim da bi Eseni i Zeloti mogli prevladati jeli, Farizeje. E sada, Farizeji bi stali na stranu Esena i Zelota čim oni pokažu snagu. To je ta, ono... Tako je bilo 1991. Jel? Tako je, to uvijek je tako kroz povijest. I sada, ovi koji su pri vlasti danas, oni bi se vrlo brzo okrenuli ka narodu kad bi narod pokazao pravu snagu. Znači, Saduceji uvijek na kraju izgube. Oni moraju izgubiti. Dobro, ajmo opet malo na te arhetipove od Starog Zavjeta do danas. Pa što bi to trebalo, ako ćemo gledati primjer židovske države? Znači ona nastaje na jednom velikom stradanju židovskog naroda koji onda na neki način njih i pokreće, mobilizira i ako su već ranije krenuli neki procesi toga, ali to je svakako bio jedan snažan poticaj da se taj narod odvaži i stvorila se jedna ta međunarodna neko raspoloženje, tako mogli reći. A što bi to onda, ako tako gledamo taj model, zar bi se hrvatskom narodu trebalo dogoditi nekako stradanje veliko, pa da se onda on pokrene i odluči tu svoju državu učiniti drugačijom, ili je to nešto što se dogodilo 1991. pa sad treba nešto treće, neka nova forma, da li možete opet taj neki arhetip primijeniti, što bi to hrvatski narod trebao poznato doživjeti? Poznato je da, znači ne samo hrvatski narod, ali kod hrvatskog naroda je to iznimno izraženo, znači u velikim stradanjima i žrtvama mi se homogeniziramo, pojačamo solidarnost u društvu, pa imate čitav niz ljudi koji tvrde da im je u ratu bilo ljepše nego danas, zato što su ipak osjećali solidarnost,
ljudi se nisu bavili, dakle, trivialnim stvarima ili kako prevariti jedan drugoga, nego su prava životna pitanja izvirala, jel, vi kada ste u situaciji da ćete izgubiti glavu, jeli, vi onda ne razmišljate naprosto o glupostima, jeli. Sigurno da je nekakva žrtva budi, jel, duh naroda, međutim, mnogi rade na tome da se nas uspava, da se uspava duh naroda, da se, kako da to kažem, da ne zvuči kolokvijalno, ali da se omlitavi, jel, duh naroda, da se zapravo slomi, da se poruči kroz medije, ne vrijedi se boriti ni za šta, nije ostalo ništa vrijedno truda, to je otprilike stav, jel, i Esena. I na taj način zapravo ovi koji upravljaju učvršćuju svoju poziciju. Tu moram napomenuti, znači, da, jel, to je već odavno poznato, ali to je slično, znači nije to isključivo HDZ i koalicija, to vam i sa SDP-om ista stvar. Međutim, nije izlaz ni u oporbi. Oporba, znači, se nije pokazala, imala je priliku, dakle, otvoriti pitanje demografije. Ni jedna od ovih stranaka iz oporbe, znači, nije pitanje demografije nametnula u svojim predizbornim kampanjama. Nije u Saboru otvarala ta pitanja, znači, tematske sjednice. Nije pokrenula referendum po pitanju, recimo, želimo li mi kao društvo da poslodavci odlučuju koliko će primiti stranaca u zemlju. To sada ovisi isključivo o poslodavcu. Znači, nama sutra poslodavci pod krinkom da im je potrebno mogu uvesti koga god hoće bez ikakvog kriterija, pola milijuna, znači, stranaca, o tome narod ništa ne odlučuje. A narod će biti taj koji će platiti integraciju tih stranaca. Znači, tu imamo na jednoj strani poslodavce koji isto pritišću vladu, ali igraju sa vladom. Jel? S druge strane imamo građane, jel, kojima se, evo, od litre goriva uzima 8,5-9 kuna, jel, uzima država. Pa lako vam je vladat kad uzimate mi na litri goriva 9 kuna. Dobro, znači, ako imamo u Hrvatskoj takvu situaciju, recite, područja koje su najviše, gdje se najviše iselilo ljudi, jesu li to oni takozvani birački bazeni HDZ-a ili možda SDP-a ili neki drugi strana? Da li po toj strukturi možete definirati tko se više iselio? Dakle, mi znamo iz naših studija, jel mogu pokazati, iseljavanje Hrvata u Njemačku, gubimo li Hrvatsku, je studija iz 2017. gdje smo jasno pokazali da su glavni zapravo motivi, dakle, ne ekonomske prirode. Naravno da svatko želi veću plaću, ali prvenstveno su to nepravda, znači gubitak nade u ovo društvo i nepovjerenje jedno, znači i gubitak sigurnosti ukupno. Jeli. Mi smo isticali te neekonomske čimbenike, radi njih sam bio prozivan, znači čitav niz problema imao. Danas svi govore o tome, svaki mediji, znači, navodi danas da su to glavni razlozi iseljavanja, a nikog nije bilo, znači, kad su bili pravi veliki problemi u vezi te studije i knjige kad je izišla. Naravno da je to meni satisfakcija, jeli, da se pokazalo da je to... Tu ste kod nas prvi puta bili prije dvije godine, otprilike ste te stvari govorili ovdje. Da, 1200 je bilo iseljenika koje smo ispitali, u međuvremenu još 500, što oni zapravo govore. Znači, pitali ste ovo, jesu li to HDZ-ova biračko tijelo? Da, nije HDZ-ovo biračko tijelo, iako i to spin koji se provlači kroz medije. Dakle, vidimo, što je iznenađujuće, najviše je liberalno orijentirano. To potvrđuje ono što mi tvrdimo. Nama odlazi najviše ljudi iz Zagreba, Rijeke i Splita u apsolutnom broju. Dakle, odlaze vam mladi građani koji su, ajmo reći, kozmopolitski isto orijentirani, koji nisu ni shvatili što je narod, država i društvo, otišli su prerano da bi, kako da kažem, da bi se suočili s tim nekim životnim pitanjima. Sigurno da tu ima i pomodarstva i jednog, znači, depresivne atmosfere u društvu koja, ih gura van, ali ovdje je bitno, znači, naglasiti
Točno je da u Slavoniji je klasično HDZ-ovo biračko tijelo i točno je da iz Slavonije u relativnom broju najviše iselilo. Ali u apsolutnom broju najviše iseljava iz Zagreba i okolice. To se isto pokušava na neki način zamagliti, ta činjenica. Ali šta ta činjenica pokazuje? Ona upravo potvrđuje ovo što smo mi još 2017. dokazali, a to je sljedeće. Dakle, ljudi ne odlaze radi nezaposlenosti, jer u Zagrebu svatko tko želi raditi može naći posao. Pa i u Rijeci i u Splitu. Dakle, nije isključivo da ljudi odlaze radi ekonomskih, s tim da je jasna stvar, kad bi bilo manje korupcije i klijentelizma, da bi bile i veće plaće. To je valjda povezano. Znači, ja ne isključujem ekonomski aspekt, to je sasvim normalno, nego pokušavam naglasiti koliko su to povezani procesi i evo, da ne širim dalje, da dobro, ima znači, nešto što bi... Znači, ta anacionalna kriptojugoslavenska ili kakva već ono politička elita, kako smo rekli sad u CEI, koja je zapravo dominantna u svim državnim strukturama, sa njima pridruženim tim farizejima, koji jesu nešto ono Hrvati, ali se ne bi šteli zameriti nikome, dakle, tako ta forma, o njima zapravo onda odgovara da se iseljavaju svi ti koji bi na ovaj ili onaj način kritizirali, bili nezadovoljni ili možda bili spremni sudjelovati u nekakvim prosvjedima ili nekakvim drugim političkim kakvim već djelovanjima, pa je li onda ovakav slijed događaja zapravo slučajan, jer on ide na ruku onda tako postavljene, tako definirane strukture vlasti u ovoj zemlji, je li moguće da zapravo ovo sve skupa se nije dogodilo spontano, nego da je to eto, neki genijalci u hrvatskim političkim elitama su tako nešto osmislili, možda su dobili neke savjete iz Brisela, možda su neka iskustva već slična u nekim drugim zemljama učinjena. Što mislite, ima li tu, dakle, da nije baš sve slučajno? Pa gledajte, uvijek je pitanje je li se nešto slučajno događa ili s namjerom. Ne može se dogoditi na treći način. Ako netko vjeruje da se slučajno, znači, događaju razni procesi, recimo stranka kad želi osvojiti vlast i dođe na vlast, ona nije slučajno došla na vlast. Ona je došla s određenom namjerom, agendom da sprovede neki cilj. Niko ne osvaja vlast slučajno, jeli? Slučajno ne nastaje ni država, niti slučajno nestaju narodi. Znači, evo, samo kratko, narod poput Hrvata sa ovakvom stopom fertiliteta i iseljavanjem, prosta matematika pokazuje može opstati još 2 do 3 stoljeća. Sjetimo se naroda koji su nestali, to je čitav niz naroda. Samo na ovim prostorima da uzmemo Avare i Lire i tako dalje, jeli. Da ne ulazimo sad u ove jeli, polemike, znači asimilacije i tako dalje, mislim da je jasno što želim reći. E sad imate ove Saduceje koji imaju svoje režimske znanstvenike. Znači njihovi režimski znanstvenici, oni interpretiraju ovu situaciju na način pa šta sad ako odlaze? Jedni odlaze, drugi dolaze, Bože moj, uvijek je tako bilo. Ako ne budemo bili spremni na useljavanje, past će ekonomski znači sustavi, odnosno ako ne bude ekonomskog rasta, a mi nemamo ekonomski rast, niti imamo konvergenciju s Europskom unijom, što se isto tvrdi. Znači, siromašne članice EU-a postaju još siromašnije, bogate još bogatijima. Naši političari uvijek tvrde, mi smo imali rat, ne možemo preko noći ponuditi veće plaće i na taj način oni, znači, peru ruke. Opet, jel kažem, o Saduceji, Farizeji. Međutim, sasvim je jasno da ljudi odlaze radi nepravde, a ne radi siromaštva. Ljudi nam odlaze radi slabih institucija, radi osjećaja da nisu zaštićeni, radi osjećaja da Hrvatska država nije ispunila svoj glavni cilj postojanja. Znači, branitelji, koliko je se njih povuklo u sebe, koliko je branitelja dočekalo da mu dijete odlazi na autobusnom kolodvoru, jeli, za Njemačku. Sigurno se branitelji nisu borili za tu situaciju i sad zamislite da su znali branitelji ovo što će se događati danas. Da li bi mnogi već tada se spakirali i otišli u Njemačku? Ili drugačije da postavimo pitanje, šta da su branitelji se spakirali i otišli u Njemačku? Bili imali danas Hrvatsku? Dakle,
Branitelji su se borili za Hrvatsku, ja bih ovako to rekao, danas to je bila borba za državu, danas je borba za narod. Mnogima to zvuči smiješno i patetično, baš zato što vrijednost narod ne smatraju ikakvom vrijednošću, jer smatraju da postoje samo građani, ali u nacionalnoj državi, mi smo još uvijek nacionalna država i po Ustavu postoji hrvatski narod i on je državotvoran, jel, ovdje. To ne znači da drugi imaju manja prava, ali je jasno da je taj narod pozvan očuvati tu kulturu, hrvatsku kulturu, i to ne samo u Hrvatskoj, nego je on pozvan očuvati hrvatsku kulturu i u Bosni i Hercegovini i u iseljeništvu. Hrvatski, znači, narod danas više živi u hrvatskom iseljeništvu i u Bosni i Hercegovini nego u samoj Hrvatskoj. Taj duh je najslabiji danas u Hrvatskoj, upravo tamo gdje bi trebao biti najjači. Što je tu, znači, sada ne nabrajam u tih, ali moram spomenuti Hrvate u Bosni i Hercegovini. Njihova pozicija je još teža. Znači, Hrvati u Bosni i Hercegovini su zaista prepušteni sami sebi. Znači, pod utjecajem, to nije samo nacionalizma, nego globalizacije, mi smo svi prepušteni moćnim silama bez zaštite čvrste države koja bi, jeli, nekako amortizirala to sve. Znamo da nas je SDP uveo u Europsku uniju bez ikakve amortizacije. Zna se kad se uđe u EU da nastaje iseljavanje. Jesu li oni što učinili? Znate što su učinili? Zabrana zapošljavanja u javnim službama. Na taj način su, ja osobno znam i iz istraživanja, stotine medicinskih sestara koje su morale otići zato što su ovi uveli, znači SDP uveo zabranu zapošljavanja u javnim službama. Danas bi te medicinske sestre nam značile u ovoj pandemiji. Nama je nedostatak sada određenog kadra, sigurnosno pitanje, nije samo pitanje brojki, jel, koliko ima ovih ili onih. Dakle, vidimo kako su, znači, političke elite uvijek bile bez šire, jel, strategije, i sad što oni žele da sebe opravdaju, tvrde u Europskoj uniji se svi kreću. Nije točno. U Europskoj uniji se kreću samo siromašni, i to ka bogatima, i od bogatih stižu robe, jel, u ove siromašnije krajeve. Dakle, ja kad pričam o Europskoj uniji, pričam u kontekstima EU periferije koju mi pripadamo i EU jezgre, jel, koja je najčešće se oko Njemačke, jel, vrti. Znači, dok je iz Njemačke, Francuske, Britanije u zadnjih 10 godina, dok je iselilo 1% radnika, iz Hrvatske je iselilo 18%. Dakle, nitko ne može potvrditi, to jeste dokazati, da se svi kreću. Onda, naprosto, danas je glavni resurs mlad čovjek. To svi shvaćaju u Europskoj uniji, osim Hrvata, jel, ili hrvatske vlasti. Danas je glavna borba, znači, za mladog čovjeka. U vezi Hrvata iz BiH, Hrvatska je mogla motivirati medicinske sestre koje su otišle u Graz, Minhen, tako dalje, iz Bosne i Hercegovine da rade u Hrvatskoj. Znači, mogla im je ponuditi, kažem, i drugi treba motivirati. To je ono u čemu vlada griješi. Ne treba motivirati one koji su otišli da se vrate, nego treba motivirati ove koji su još tu, koji još žele ostati. Ako već daju financijska sredstva, neka daju njima. E sada, da završim u vezi Bosne i Hercegovine. Znači, Hrvati iz Bosne i Hercegovine ne odlaze radi Bošnjaka i radi Srba iz BiH. Hrvati odlaze radi Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Hrvati odlaze radi Hrvata iz Hrvatske. To se isto pokušava nametnuti samo jednosmjerno, znači, viđenje kako su, znači, glavni neprijatelji Bošnjaci i Srbi Hrvatima u BiH. I obrnuto, Srbima su najveći problem Srbija, ne Bošnjaci i Hrvati, a Bošnjacima Bošnjaci, ne Hrvati i Srbi. Znači, i njihovi farizeji sad sve isto. Znači, ista je situacija. Ista, bravo, to ste dobro povukli paralelu. Znači, imamo uvijek isti, znači, profil jedne interesne skupine koja zavlada državom, pa gledajte, nije u Srbiji, u BiH, vrlo su slični procesi, znači, u Hrvatskoj, Srbiji i Bosni i Hercegovini. Nisu to se vidi da tu, znači, ima šira struktura. Vi pitate je li to namjerno? Evo da i to samo završim. Dakle, Europska unija Hrvatsku vidi kao lukrativnu nekretninu. Nju zanima Hrvatska, a ne Hrvati. Hrvati ovdje naprosto smetaju, mogu ostati ako će biti
znači posluga, jeli, ako će biti serviseri i posluga njima, o čemu je riječ? Znači, ja sam dosta spominjao samo ilegalne migrante i azilante, međutim, puno će više useliti zapravo bogatih njemačkih umirovljenika. Pazite, Njemačka ima 21 milijun umirovljenika, a mi imamo 3,6 milijuna. Pa mislite da njima nije oko, znači, da nisu bacili oko na Hrvatsku kao raj, znači umirovljenički raj, oni sebi to mogu priuštiti. Nadalje, imamo ulogu vojne krajine, što smo imali u Habsburškoj monarhiji, to je druga uloga koja nam je EU namijenila. Mislite, s obzirom na problem migranata, kada je vanjska šengenska granica. Tako je. I znači, treća uloga vikendica Europe, za bogate Europljane. I pazite, Hrvati, kao što dugo ne mogu otići na more vlastito, moglo bi se dogoditi, ako nastavimo ovakvim trendovima, da nećemo moći otići ni u shopping centar. Znači, trendovi su sljedeći. Hrvati, recimo u Dalmaciji, mnogi smatraju, neka dolaze stranci, donose kapital, zašto bi itko bio protiv toga? Ali ne uzimaju u obzir da će taj stranac njemu preko puta kuće napraviti hotel, da će srušiti cijenu svima u kvartu, da će 10 godina tako poslovati dok ih sve ne uništi i onda, znači, će staviti noćenje 300 eura noć. Pa su to učinili shopping centri, jer su sve male prodavonce po Hrvatskoj pogašene. Dakle, ne trebamo mi zavaravati da je stranac tu, znači da donese nama blagostanje. Ne treba se ni zanositi, jel, da u strancu vidimo samo neprijatelja. Ali treba biti svjestan i ovoga. Treba raditi na osvještavanju, znači, i ovih pitanja. I kažem, Hrvati ovdje, misleći Hrvati, smetaju. Najbolje je, da se povuku u sebe ili da isele. Znači, šta, perspektiva Hrvatske može biti nekakav odmaralište za starije, odnosno za umirovljenike bogatih evropskih zemalja, možda nekako lječilište, nekakve te terapijske, to što ste rekli, eventualno starački dom, pa zar i nije to nekakva vrsta mogućeg potencijalnog izvora prihoda? Gledajte, nije to, da se mi ne shvatimo, da, pogrešno. Znači, ukoliko mi imamo strategiju koja bi na to ciljala i da mi svjesno idemo u to i da proizvodimo, znači, pa vi znate da nama drugi narodi su nam dali licemjeran, jel, naziv, pogrdan, nacija konobara i spremačica, jeli? Mi ne smijemo postati samo, znači, nacija koja će se baviti uslužnim djelatnostima, znači, o tome je, jel, ovdje poanta. Mi ne smijemo u svojoj kući dozvoliti da naprosto nam drugi upravlja, jeli, sa našim domaćinstvom. Mi smo ovu kuću teško izborili, ovu slobodu, i sami ste napominjali koliko je čudo uopće da imamo državu, ali još veće čudo da je opstao hrvatski narod. Pa zar ćemo mi biti te generacije koje će nakon svih naših predaka usmjeravati ovaj narod u samouslužne djelatnosti i poslugu bogatim strancima? Mislim da to ne bi trebali, znači, ja nisam protiv tog, da se razumijemo, ali to treba sistematizirati, napraviti plan, a ne da je to stihijski. Ali sad kad gledate turizam je zapravo jedini izvor. Ali tamo su već Hrvati konobari, spremači i tako dalje. Dakle, to je već jedna djelatnost koja se temelji na takvim profesijama. Pa gledajte, ja ne moram o tome, to je čitav niz ekonomista kritiziralo kao, znači, jedinu granu na kojima mi temeljimo, našu ekonomiju. Znači, s jedne strane dotacije iz iseljeništva, s druge turizam, ali gledajte što se događa. Znači, Talijani i Slovenci su kupili najviše nekretnina u Istri u proteklih 2 godine. Znači, nećemo biti mi ti koji će, neće Hrvati kupovati te nekretnine, nego će, znači, raditi za stranca u vlastitoj zemlji. Naravno, mnogi će se nasmijati, već je to sada u mnogim branšama. Točno, ali mi trebamo osvještavati i tu poziciju našu. Znači, glavna borba, znamo, u EU je danas između suverenizma i globalizma. Znači, tako je podijeljen i EU parlament. Jedni žele da prevlada građanski tip nacije i globalizacija.
drugi žele, znači to je ova višegradska skupina, znači Slovačka, Češka, Poljska, Mađarska, žele jaču nacionalnu državu, čak prijete izlaskom iz Europske unije, a Hrvatska se tu ponaša kao farizej. Ne želi se zamjeriti nikome, znači to su ono pozicije licemjerne koje na kraju loše završavaju. Možete misliti da smo mi, kada je bila velikosrpska agresija, imali farizejski stav. Da smo mi htjeli, znači, pregovarati do besvijesti, nas bi pregazila i međunarodna zajednica i srpski okupator. Ali gledajte, tu treba spomenuti ovo. Kad smo se približili tim temama, znači Franjo Tuđman je u svakom svom govoru spominjao iseljeništvo i demografiju. Pazite, on je prije 30 godina bio svjestan. Nevjerojatno je da je nakon 2000. kad je došao Mesić i kada je došao SDP na vlast, ta je tema nestala. 15 godina je nestala sa scene. Donekle se obnovila sa povratkom, sa dolaskom Kolinde Grabar-Kitarović, ali onda HDZ je taj koji je ignorirao tu temu. I nevjerojatno je da HDZ se stalno poziva na svog utemeljitelja i na glavnog autoriteta i političkog i moralnog, osim u pitanju demografije. Znači, Franjo Tuđman, radili smo analize govora, svaki bitan govor je završavao pozivajući se na demografiju i iseljeništvo. Ta demografija je drugi dio tog problema ovog pada broja stanovništva, u nešto malo manjem omjeru, ali tu je negdje 40%, ako sam dobro. Tako je. Ali kako navesti mlade ljude da imaju više djece? Onda? Na koji način, je li to sad dovoljno povećati te porodine naknade ili ovo što je do nedavno u Zagrebu bilo s institut majke odgajateljice, ili možda je to čak i jedno pitanje civilizacijsko-kulturološko, pa da se digne na neku višu razinu spoznaja i svjesnost što znači biti roditelj. Ne? Kako to potaknuti? Tu je zavladao, znači s globalizacijom dolazi i kultura narcizma. Jeli, to je jedan narcistička ideologija koja poručuje ako ćeš imati dijete, nećeš se moći samo realizirati, dijete će ti biti samo teret, i to je otprilike što je zavladalo među Evropljanima. Što su činili Evropljani sve ove godine? Oni su umjesto da stvaraju ljude, stvarali stvari. I sada im opet trebaju, znači, ljudi da, znači, konzumiraju i opet stvaraju stvari. Evropljani i danas nisu doživjeli promjenu paradigme. U isto vrijeme u Africi, znači, sa milijardu do kraja stoljeća 4,5 milijardi će biti. To će biti nevjerojatan pritisak na, znači, prostor Europe. Europa do kraja stoljeća gubi 150 milijuna. To je jedini kontinent koji pada i zato ga mnogi mnogi uspoređuju sa Rimskim carstvom. Jeli? Znači, tu ima puno paralela koje zaista se mogu vidjeti, ali ovo, kad pitate zašto nema djece, znači, s jedne strane imamo kulturu hedonizma, kulturu nekakvog terora, zapravo sreće, smatra se da će dijete zapravo pomrsiti planove i s druge strane, postoji još jedan fenomen, naziva se neću nazivati da ne bi nešto pogriješio, mogao pogriješiti, uglavnom, hipergamija se zove. Znači, mlade žene u Europi žele muškarca koji zapravo je u nečemu dominantniji od njih, to pokazuju studije. Znači, uspješniji, da li u poslu, ali nije nužno. Događa se to da je sve više žena uspješno, a sve manje muškaraca mogu pratiti taj trend, a prema toj teoriji mlade te žene žele zapravo muškarca koji je podjednako kao ona uspješan ili barem uspješniji. Sve manje muškaraca uspijeva pratiti taj trend i događa se zapravo, procjene su da će svaki četvrti mlad čovjek ostati bez potomstva upravo radi toga. I tu, evo, recimo, to isto spominje i druge neke studije, recimo i Jordan Peterson to spominje, koliko je muškarcima danas teže nego ženama, mladim muškarcima, jeli, u takvom svijetu se uopće snaći, iako je navodno ovo muški svijet. Da, zanimljivo. Ali, a dobro, to su standardi imamo? koje ta neka moderna javna scena nekako nameće kroz cijeli niz
svojih uradaka od medija, filma, knjiga. Tako je. Nije samo to da se, da su i žene tu, dakle, ali tad nekako se karijera i uspjeh se nameće muškarcima i ženama da moraju postići, da bi se u ovakvim tvrdim konkurentskim okolnostima nešto napravilo, pa treba bar jedno 10-15 godina, znači čovjek uđe ili žena uđe u neke 35. 40. godine i to onda obično postane već malo komplicirano ići u faze roditeljstva. Kako taj trend promijeniti da ta jedna, taj ono, javna, popularna, kulturna scena okrene te neke vrijednosti sustave? To je teško zaočekivati, ali kako to postići? Znači, ja namjerno nisam htio ove klasične demografske mjere komentirati, dakle, ja nisam protiv njih, ali smatram da u situaciju u kojoj se Hrvatska nalazi, i to govorim već 5 godina, znači, i dokazujem kroz studije, nama su potrebne političke mjere, jel? Znači, nama je potrebna borba protiv korupcije i klijentelizma, koja bi bila zapravo puno čvršća demografska mjera od bilo koje druge, jel? Uzaludno vam je i davat porodiljne doplatke ako vam dijete to kad stasa ponovno odseli u Njemačku, odnosno ako vam ne žele ostati, jeli, građani u vlastitoj zemlji. Kad pitate kako preokrenuti te trendove, ja sam naravno za da se, znači, uzme ovaj mađarski model, to je, evo, i profesor Šter spominjao, sve to već poznato, imamo irski model za iseljenike, kako ih privući, imamo mađarski za ove pronatalitetne politike, ali mi bi trebali imati, jer svaka zemlja ima svoje specifičnosti, još jedan, i to isto pokušavam, jel, apelirati, dakle, teleworking, rad na daljinu, da se dopusti jednom dijelu građana koji to naravno žele. Znači, mlad čovjek koji ode u Slavoniju može tamo za 30.000 eura kupiti imanje, u Zagrebu može garažu samo kupiti za taj novac. Zna se da mlad čovjek kad ima više prostora ima i više djece. Takvima treba država omogućiti, znači, ako rade u javnom ili državnom sektoru, ali i u realnom, mogu se naći modeli da ode, recimo, živjeti u Liku, Slavoniju, znači, da radi na daljinu, 51% poslova se može na daljinu raditi, to je isto dokazano, trebamo sad iskoristiti taj trenutak. Što se događa na taj način? Šaljemo poruku onima koji razmišljaju o odlasku da se mijenjaju trendovi. Nadalje, nije nužno da mlad čovjek, jel, taj brain drain, da iz periferije mora doći u jezgru kako bi uspio u karijeri. Na ovaj način možemo zadržati u manjim sredinama. Pazite, te sredine nemaju druge, naprosto ne postoji ni jedna šansa da se te sredine revitaliziraju, jer imamo dokaze, znači, određene vlade su čak dale 100 milijuna eura, mislim, Hrvatska, jel, hrvatske vlade, za kuće, znači, koje danas stoje prazne, jer nisu ponudili i radna mjesta, jel, kuće, opet kažem, i u istočnoj Slavoniji i u Lici i tako dalje. Dakle, ova mjera bi, ne kažem ja da je ona preokret svega, ali jedna mjera koja najbrže daje rezultate, od vlade ne traži nikakva sredstva, utječe na divljanje cijena u Zagrebu, znači, nema više potrebe da mlad čovjek kupuje stan ovdje, samim tim pada potražnja. Oživljavamo nekretnine, jeli, u Slavoniji, oživljavamo sve te krajeve u Slavoniji koji inače ne možemo oživjeti, i onda imate situaciju da mnogi ljudi kažu da moraju odseliti, ne zato što im bilo što fali, mislim, materijalno, nego djeca im se nema s kim igrati. Imate i tu situaciju. Kako bi izgledala Hrvatska ako bi nju uselilo 100 ili 200 tisuća tih migranata iz tih, što tih arapskih zemalja, što iz ovih nekih istočno-azijskih, kako bi se to odrazilo na neke društvene vrijednosti, na neku društvenu homogenost, na sigurnost, recimo, ili na učinkovitost, na rad, ekonomiju, na neke kulturne procese? Kako bi Hrvatska podnijela, recimo, 200 tisuća stranaca useljenih i sad tu žive već 15-20 godina, stvorili obitelji? To, rekli ste, to su muškarci, znači, ne bi mogli tu naći puno žene, onda bi oni morali vjerojatno i dovesti žene iz svojih zemalja, pa sa njima započeti obitelj, pa sad kakav jezik, koja škola. Kako bi izgledala ta Hrvatska ako bi se tako nešto dogodilo? Pa do sredine stoljeća ovim trendovima, znači, Hrvati će činiti 60%, 40% će činiti stranci, ali opet napominjem, nije to nužno da će biti samo ilegalni migranti, azilanti, nego će tu biti, znači, i bogati Evropljani koji će raditi na daljinu, znači,
Tu će biti umirovljenici, pretežito njemački, austrijski, švedski i tako dalje. E sada, mi ne bježimo, ali treba imati selektivnu politiku. Znači, u smislu, ako već nekog uvozimo, zašto ne bi uvozili Ukrajince? Srbe ne možemo, Bošnjake ne možemo. Znam da mnogi su ono, digne im se kosa na glavi kad ću za ime Srbina, jeli, i to, jel, nacionalno ime, ali mi smo došli u paradoksalnu situaciju da bi nama sada zašto Srbi... Zašto bi mogli Bošnjake ili Srbi uvoziti? Pa Srbi bi nama mogli obnavljati zapravo ovdje, jel, tržište rada, to je onaj paradoks, ali neće. Zašto bi oni u Hrvatskoj radili? Da se razumijemo, mnogi i rade u Dalmaciji. Ako mogu otići u Njemačku ili Austriju, u tom kontekstu spominjem, da. Znači... Znači šta, možemo Ukrajince? Ukrajinci bi nam kao kršćanski narod, Slaveni, bili sigurno puno bliži. Ne možemo više nikoga. Ali postoji interes iz Ukrajine da se... Pa mi bi trebali stvoriti taj interes. To je zadatak vlade da stvara takav interes. Znači i da ima proaktivnu politiku, znači useljavanja, a ne naprosto... Gledajte što se događa. Evropska unija, znači to smo u novoj knjizi, to je u Njemačkoj izišla knjiga Gastarbajteri milenici, tu smo evo i ovim modelima pisali. Dakle, Evropska unija poručuje Hrvatskoj sljedeće. Mi ćemo uzeti Slavene, kršćane, bijelce, a vama tko dođe. I to je otprilike ono što se danas događa. Naravno, to je radi političke korektnosti, se neće na taj način artikulirati, ali gledajte, Nijemci sada uzimaju, znači, isključivo Slavene, bijelce, kršćane. Dok mogu. Oni znaju da je to, gledajte, Njemačka treba pola milijuna radnika svake godine. On će vrlo brzo te bazene isprazniti, istočnu Europu su već ispraznili u smislu da više ni ne mogu motivirati njihove mlade, jer je Poljska postala ozbiljna država, Češka je ozbiljna država, Slovačka. Dakle, oni su preokrenuli trendove iseljavanja, mogu još iz Bugarske, Rumunjske, Hrvatske nešto i oni će se isto morati preorijentirati i oni će onda Ukrajince početi. Mi trebamo prije Njemačke motivirati Ukrajince da dođu ovdje. Ja znam, mnogima ovo zvuči ono, kako da kažem, ne znam... možda i protunacionalno, ali to je realnost. Ali gledajte, imate drugi dio Hrvata koji tvrde ako anacionalno promatrate ovo sve, ništa se dramatično ne događa. Jel, jedni odlaze, drugi dolaze, to je njihova poruka, bitno je da opstanu sustavi, zdravstveni, mirovinski, baš znači državu ne zanima tko uplaćuje, jel poreze, bitno je da neko uplaćuje i to je to. Sad kad vi pitate kako bi izgledalo, ja zaista, evo, takve projekcije nemam, možemo vidjeti što se događa, jeli, u Europi, ali ne smijemo se zavaravati da mi možemo kao Njemačka integrirati toliki broj useljenika. Jel, prvo, Njemačka ima 84 milijuna, za Njemačku 10 milijuna stranaca nije isto kao za Hrvatsku 300 tisuća. Znači, Hrvatska puno teže pa može integrirati. Francuzi, Njemci svoj identitet sa tako velikim brojem Pa oni sredenika. Su od etničkog, gledajte, Njemci su imali ovakav identitet kao mi. Znači, nacija je jednako jezik, kultura, religija, svijest o zajedničkoj prošlosti. Nakon Trećeg rajha, ta je ono, dobro, identitet... Dobro, Njemačka možda tu specifična situacija njihov, kao... Tako, uništen. Pa dobro, Francuska, recimo. Ne? Francuska nije nikad imala ovaj identitet, zato što je bila kolonijalna sila, zato što je izrabljivala druge znači, narode i resurse. Znači, tamo je ostao taj nacionalni koncept države. Ne? Kod njih je građanski oduvijek, zato što su oni morali oduvijek nekako privlačiti jeli, iz kolonija radnu snagu i integrirati. A lakše vam je integrirati stranca kad kažete bitno je samo poštovati ustav i zakone, nego kad... ono, po znacima navoda, prebrojate krvna zrnca. Upravo zato je taj model prevladao u Europskoj uniji i oni nameću taj model danas i Hrvatskoj. I to je jedna od posljedica i ovog jel, procesa iseljavanja. Kažem, popis stanovništva nije razotkrio pravu istinu, znači manje nas je još za 200 tisuća, dakle, čitav niz je pokazatelja da su se građani popisivali iz Njemačke preko e-građanina. Potrošnja vode, potrošnja struje po općinama pokazuje da je znatno manje građana i tako dalje i tako dalje. A dobro, ko će se onda useljavati? Hoće li moći Hrvatska useliti visoko obrazovane ljude
od ovih, koliko sada, 70.000 godišnje, koliko ima ljudi sa nekakvim diplomama? Ispod 1%. O tom se i radi, znači, zato i kažem, nije ovo priča o ksenofobiji, nego nama naprosto doseljavaju manualna radna snaga. I ja ne pričam da to netko mora biti visoko obrazovan, nešto vele, ali da je kvalificirana radna snaga. Mislim, nama i tako više danas treba kvalificirane radne snage nego visoko obrazovanih i to je činjenica. Ali, znači, naši poslodavci privlače one koji su najniže obrazovani upravo da bi ih mogli što manje plaćati. Plaćaju te ljude 400 eura, ljudi im rade iz Nepala po cijeloj Hrvatskoj za taj novac. To je pogrešan pristup jer to je onda najskuplja radna snaga, jer te... Znači, ćemo mi morat platiti njihovu integraciju. Dobro, ako ti radnici iz Nepala rade za 400 eura, šta Hrvatska ima s time? Poslodavac njima osigura smještaj, hranu, ali kakav je trošak za Hrvatsku? Ako će ostajati u Hrvatskoj, to govori. Ali je trošak za Hrvatsku taj što oni ruše cijenu rada u Hrvatskoj. Samim tim onda Hrvatima nikad Hrvatska neće biti dovoljno motivirajuća i što se događa? Imamo jedan veliki globalni sustav izrabljivanja. Znači, Njemačka izrabljuje Hrvatsku, Hrvatska izrabljuje Nepal, Nepal će izrabljivati nekog, pa hoćemo mi upropastiti civilizaciju na taj način ili ćemo shvatiti da je bolje, evo recimo konkretno u vezi Hrvatske. Pa je li treba postaviti pitanje, da li je nama zaista nužno toliko ugostiteljskih objekata u kojima će raditi Nepalci i osobe s Filipina, ili nam znači ne treba toliko useljavanje radne snage i ne treba nam toliko ugostiteljskih objekata. Znači, to je vrlo prosto pitanje, ali na to se svodi. Mi ne dovozimo te ljude da bi proizvodili, ne znam, automobile, lokomotive. Znači, ti ljudi dolaze ovdje pretežito na građevini raditi ili pazite što se još događa. Znači, tu ima posla i za USKOK, dakle, naše tvrtke uvoze te ljude i onda ih iznajmljuju za rad u Njemačkoj. Oni imaju pogone u Njemačkoj. Ti ljudi godinama rade u Njemačkoj, uplaćuju se sredstva u Hrvatskoj, zdravstveno i mirovinsko, a tamo se radi dumping plaća. Na to svi pristaju, zato što evo recimo Njemačka radi svojih 21 milijun umirovljenika, pristaje da recimo dolaze medicinske sestre koje nisu kvalificirane, koje će njegovati nekog 24 sata na dan, budući je to zabranjeno u Njemačkoj. Ovdje čitav niz agencija nastaje, ne znam jeste uočili koliko je ovdje agencija i koje se reklamiraju za vrbovanje radne snage za rad u Švicarskoj, Njemačkoj, Austriji. Znači tu imamo jedan big biznis sa iseljavanjem i da bi stvar najtužnija bila, ja na sveučilištima vidim oglase mladim studentima koji tek završavaju, gdje sama sveučilišta znači, dozvoljavaju takvim agencijama da se reklamiraju na sveučilištu. Znači, mi se s jedne strane borimo za osvještavanje ovih tema, a sveučilište reklamira iseljavanje tipa u Norvešku ili Njemačku. Kažem, određena, određeni fakulteti, evo svojim očima sam vidio te plakate. Europska zastupnica Dubravka Šuica, ona je povjerenik Europske unije za migracije, ako se ne varam tako nešto. Za demokraciju i demografiju. Demografiju, da. Pa jeste li s njom nešto po ovom problemu komunicirala, pa da ona pokuša, što zapravo ona uopće i može učiniti? Jeste li imali neke kontakte s njom? Pa gledajte, ako tko može učiniti, ona može učiniti, to je neupitno u smislu, pazite, ona je zamjenica Ursule von der Leyen. Znači, mi nismo kao narod nikad imali osobu u međunarodnom kontekstu tako visoko pozicioniranu. A što može učiniti? Evo, može recimo ovu mjeru teleworkinga nametnuti ili može otvoriti pitanje nepravednih radnih migracija unutar EU na način sljedeći. Znači, ako imamo samo kretanje radne snage bez zajedničkog zdravstvenog i mirovinskog na razini EU, onda je to čista eksploatacija. Može otvoriti to pitanje. Pazite, EU kad je nastajala Evropska zajednica, ideja je bila da postoji zajednički zdravstveni i mirovinski sustav. I onda je krupni kapital se tu umiješao i preokrenuo tijek. Znači, oduvijek je ideja bila da uz
slobodu kretanja radnika, postoji zajednički zdravstveni i mirovinski. Ovako, samo s jednim, bez drugog, to je čista eksploatacija. I onda imamo kombinaciju tih, znači s jedne strane korupciju, klijentelizam u Hrvatskoj, koja gura mlade, s druge strane Europsku uniju koja licemjerno rješava demografsku politiku na način, ona kaže sljedeće, mi se u to ne možemo miješati, to se rješava na lokalnoj razini i to je sasvim jasno da je to usmjereno na iskorištavanje periferije. Da, rekli ste da bi Hrvatska uz ostalo mogla postati nekako preziđe kršćanstva sa nekakvom ponovo vojnom krajinom koja bi bila čuvar te neke vanjske šengenske granice, ako ćemo pretpostaviti da ćemo ući u Šengen, pa može li to biti nekakav dobar biznis, jer sad već recimo Hrvatska uporno izbjegava staviti ogradu na granicu sa Bosnom i Hercegovinom, barem oni dijelovi koje ne mora cijelu granicu zatvoriti jer su neki nepristupačni prostori, a je li moguće da Hrvatska ne želi postaviti tu granicu, upravo zato jer na taj način stvara iz toga određeni posao, znači dobiva nekakav sredstva, tu ima angažiran značajan broj policajaca i zapravo Hrvatskoj možda ne odgovara da se napravi fizička granica kao recimo kod Mađarske, pa onda puno to jednostavnije kontrolirati, dakle ne treba tako velik broj ljudi, je li to možda isto jedan od nekakvih potencijalnih biznisa koje Hrvatska namjerava razvijati u nekoj budućnosti skorijoj? Zanimljiva vam je teza, vrijedi o njoj razmisliti. Ono što znamo je da otprilike svaki dan 150 ilegalnih migranata prelazi granicu. Koliko od njih uspije preći dalje, to ostaje otvoreno pitanje. Postoje evo i neke metode digitalne demografije koje smo mi dokazivali da se može pratiti porast arapskog jezika. I naravno oni kad googlaju na arapskom, vi možete vidjeti kojim trasom se kreću. Radili smo i tu studiju. Ono što je činjenica je da, znači, u Bosni i Hercegovini neupitno je namijenjena uloga tog takozvanog hotspota ili parkirališta za migrante, ružan naziv, ali je tako služben naziv. Hrvatska je onda druga linija, ajmo to nazvati tog predziđa. Pravi li Hrvati biznis od toga, to je znači svakako da Hrvati znači dobivaju sredstva. Razumijem, da, država. Svakako Hrvatska dobiva sredstva vezano uz integraciju azilanata, ilegalnih migranata i na razini EU najviše je zanimljiva znači iz ove tri aspekta, kao ljetovalište, kao predziđe, ne mora sad to više se tako nazivati, ali neka vrsta vojne krajine, ponovno, kao u Habsburškoj monarhiji, i znači ovo treće, što smo spominjali više puta, dom umirovljenika za bogate ove penzionere. A tu sad imamo, gledajte, kako se prazni Hrvatska, znači ona se upravo prazni na ovim rubnim krajevima. Svi rubni krajevi Hrvatske su ispražnjeni. I to Evropskoj uniji ne smije biti u interesu, to sam isto spominjao. A sad postoji još jedna teza koja kaže da postoji nešto što se naziva kao nomadski gen. Da recimo mnogi u Slavoniji, koji su zapravo došli iz Hercegovine, Dalmacije, radi gladi, prije znamo, zemlja bila najveći resurs, gladi su bile nevjerojatno, znači i u Hercegovini. No i cijeli Jugoslavije to, one agrarne reforme za vrijeme stare Jugoslavije. Tako je. Su iz cijele Jugoslavije tamo doseljavali ljudi. Tako je, ali gledajte, onda ta teorija zapravo govori da se, znači, ta epigenetika, da se u gene, znači, urezuje taj neki, ajmo reći, nomadska sklonost. I sad, znači, jedna teorija tvrdi da nije čudo što je dosta, iz Slavonije otišlo, budući da su oni u taj prostor i tako nedavno došli i taj prostor ne doživljavaju kao svoj identifikacijski prostor, podsvjesno i nesvjesno. Ja, znači, sad samo iznosim tu teoriju, ali evo, vrijedi i o njoj, kažem, razmisliti, ali ista ta teorija tvrdi da Hrvati u kontinentalnim krajevima, recimo Dinko Tomašić je o tome pisao, da su zadržali onaj kmetski isto, pod znacima navoda, gen, da je zbog toga s njima lako upravljati, da su oni ti koji se najbrže slome, i da vlasti dobro znaju s tim manipulirati, znači oni će uvijek klimati glavom, to su opet ovi koje smo spominjali, najviše bi to bili zapravo eseni. Dok
Samo još jedna rečenica, Dinko Tomašić, vrlo zanimljivo, kulturna povijest Hrvata, on je radio usporedbu ovog primorskog tipa Hrvata i kontinentalnog. I vrlo zanimljive teze, na primjer, to je pisao tamo 20-ih, on tvrdi da se ovaj primorski tip, tu spada znači dinarski tip Hrvata, jeli, znači to vam je Hercegovina, zaleđe Dalmacije, ali tu ubraja i ove bodule, takozvane otočja, on kaže da uvijek iz tog krajeva dolaze oni koji se žele nametnuti. I onda u političkom jel, tijelu hrvatskom, kad pogledate, evo i premijer sadašnji je zapravo dinarski tip, jeli, primorski je tip Hrvata i premijer Milanović je isto podrijetlom iz tih krajeva. Kad se vraćamo dalje, Sanader je iz tih krajeva. Znači, imamo jednu vrstu isto dominacije. Ali pravi državnici dolaze sa sjevera, vidite. A pravni, ne, ali to i on navodi, kaže, a oni koji su, kako on to nazivao, intelektualna snaga naroda je i programska snaga uvijek dolazila s kontinenta. Znači, tu podrazumijeva ovo, znači, jel, sjever Hrvatske i... Zagorce. Da, i Slavonije. E sad, smo negdje na kraju razgovora. Dobro. S obzirom da su u Hrvatskoj se godišnje učini oko 30.000 pobačaja. Je. Sada ne vidim, dakle, statistike, ono što piše, piše manje brojke, ali tu ima jedan veliki broj neprijavljenih pobačaja i tako dalje, da se sad, jer odmah se neki zgranu i kaže, ali u statistikama, ne, dakle, u statistikama piše samo prijavljeno, ne, brojka je daleko veća. Kada bi se u Hrvatskoj zakonom zabranio pobačaj, jer bi se to, što mislite, kako bi se to odrazilo na demografiju? A gledajte, to znači u Evropskoj uniji je sasvim jasan stav koji ide u drugom smjeru i mi tu znači nećemo moći utjecati, tako da recimo mi smo radili, što bi tu spomenuo, kako se može ustanoviti broj pobačaja preciznije. Pratili smo recimo guglanje za vrijeme pandemije, nekih određenih termina koje ukazuju na abortus. Jer danas žene, sve što rade, ipak su to mlade žene koje su odrasle u ovom svijetu interneta, one ipak što god žele provjeriti mladi danas, jeli, ali i druga populacija, prva jel, dodirna točka im je internet. I onda u tom anonimnom jeli, guglanju vi možete imati bolje uvide. Naravno, mi ne znamo ID osoba, jeli, ne zna se, ali se zna točno što se pretražuje i u kojim regijama. I onda točno smo vidjeli koliko se traže koje kakvi termini koji ukazuju da je žena ili imala abortus pa ima komplikacije ili da planira abortus. Znači, neupitno je da taj trend u Hrvatskoj raste. To je još raste. Jedan način kako možete to ustanoviti. Dakle, statistika do 90. dok cijena pobačaja nije bila komercijalna, su bile vrlo realne, dakle sve se, ili većina se prijavljivala. Ali tamo ste uz te inducirane pobačaje, uz broj rođene djece imali podatke van materničnog trudnoća i spontani pobačaj, dakle komplikacije. I te brojke komplikacija su bile negdje između 2-3%. Ne? Kasnije kada vidite ono što je prijavljeno, znači na broj, ukupni broj začeća je bilo oko 3%, ta brojka je danas daleko veća, nešto znači da nije prijavljeno sve što se, sva začeća zapravo nisu prijavljena, odnosno ono što je namjerno pobačeno. Dakle, iz toga je moguće isto tako. Je. A osim toga, kao novinar sam istraživao, dakle, to vas ujutro dođe vizita, onda se piše kiretaža, jer ženama često puta ne odgovara da se negdje zapiše da je ona napravila pobačaj. Da. A s druge strane, i liječnici ponekad strpaju taj novac u svoj džep, podijele to sa medicinskim sestrama koje vode evidenciju i tako otprilike ide ta crna slika tih neprijavljenih pobačaja. Tu sad nastavite, sad sam prekinuo. Evo, ja bih volio da, evo, najčešće nas dvojica završimo na način... Imam još jedno ključno pitanje cijele ove priči, sad kad završite pa ćemo ga postaviti. Htio bih, znači, da ne bude da završimo opet u nekom tonu... Pitao sam, bili se sabranom pobačaja u Hrvatskoj povećao, popravila situacija nataliteta, evo, ne? Da li bi se više ljudi, djece rađalo? Gledajte, zabranama se... rijetko kad šta jeli, postiže. Znači, naš problem hrvatski nije vezan primarno uz
pad nataliteta, nego uz iseljavanje. Znači, mi imamo ovakvu sliku... Dobro, 60-40, 40% je pad nataliteta, ne? Nisu točne brojke, ne, značno je više, zapravo je 70% otišlo na iseljavanje, 30% je... A se zamislite od tih 30 tisuća da se 20 tisuća te pobačene djece rodilo. Gledajte, ja ne umanjujem, znači to... E, ali imate još jedan... To je neupitno. Imate još jedan vrlo zanimljiv čimbenik koji stalno tu ignoriramo, znate... Ranije ste vi posegnuli ste za tim nekim arhetipovima iz Starog Zavjeta. Ne? Pa sjećate se koliko je u Starom Zavjetu često puta židovski narod bio kažnjavan od strane Boga kada se je odao nekim poganskim ritualima koji su uz ostalo uključivali žrtvovanje djece na razne načine, sam napisao. Ne? Pa zar nije na neki način pobačaj svojevrsno žrtvovanje djece nekakvim strahovima, nekakvim komocijama, životnim udobnostima i tako dalje. Pa šta mislite, koliko, ako dakle smo katolička zemlja, pa Bog to promatra, pa sad zamislite kako Bog reagira na to ako vidi da su u ovom prostoru 30 tisuća roditelja odluči na to da to dijete na neki način žrtvuje nekim svojim životnim, evo, čemu god, evo, neću sad nabrajati da bilo šta krivo ne kažem, ali zapravo likvidiraju to jedno malo nerođeno dijete. Sad zamislite koliko onda Bog na taj način zapravo hrvatskom narodu ide, ali on i sam kaže, a dobro, ako vi ne želite živjeti, ako ne želite dignuti na noge ono što sam vam poslao kao to novo biće, onda niste, koliko ste vi zaslužili živjeti, onda koliko se, kako se to odražava na onaj nacionalni blagoslov, recimo, dobar, što je isto često puta bio predmet nekih starozavjetnih razmatranja Dobro. Sad otvaramo puno tema, mogli bi cijelu emisiju o ovome, ali ovako bih ja to rekao ukratko. Prvo, znači, postoji strah kod mladih ljudi uopće imati djecu i potomstvo. Znači, to nisu vremena kao prije. Prvo, danas, kažem, s jedne strane mladi ljudi su zaluđeni terorom sreće, raznim dvojbenim porukama koji, jel, spominjali ste, dolaze i kroz medije. S druge strane, nedostaje im hrabrosti. Mnogi ni nemaju djecu zato što nemaju hrabrost za dijete. Imamo onda trend, znači, ovo što smo rekli, jel, da se ugađa samom sebi, znači u društvu pravednom se treba podjednako podijeliti sreća i nesreća. Znači, oni koji su nesretni, njima treba pomoći da budu manje nesretni, a oni koji su sretni trebaju dio svoje sreće podijeliti s drugima. Kod nas je obrnuto. Znači, sretni se čini još sretnijima, nesretni još nesretnijima. Znači, društvo je pogrešno posloženo, u tome se mladi ljudi isto gube. Ali kad kažete ovo, kad uvodite naravno i sam pojam Boga, sigurno da tu imamo situaciju. Recimo, jedna od teorija tvrdi da najviše djece dolazi upravo u obiteljima koje su vjerničke i da postoji korelacija između toga koliko, recimo, određeni par vjeruje u Boga i koliko ima djece. To se moglo i pratiti kroz znanost, prije su katoličke zemlje imale znatno više djece. Naravno, mnogi će sad reći to nije radi toga, to je radi siromaštva i mnogi će to sad gurnuti u tu, jel, samo u taj smjer. Ja sam ovo pokušavam širu sliku prikazati. Znači, ono što se događa je da danas katoličke zemlje imaju manje djece od protestantskih. To je taj paradoks, jel, uvijek je bilo obrnuto. U tom cijelom, znači, evo, padu i tom širem civilizacijskom, ako sad gledamo okviru, ateizam je najviše zahvatio katolike. Najmanje je, znači, zahvatio islam, gotovo ga nema tamo, manje je kod ortodoksnih, manje je i kod protestanata, što je nevjerojatno. Prije on bio u kršćanskim zajednicama, najviše kod protestanata. Tako da se nešto s katolicima događa, moglo bi se reći, jel, generalno. Katoličke zemlje, evo, u Europi, znači ove klasične, Italija, Slovačka, Poljska, Španjolska, većina njih uopće više nemaju pravo se nazivati katoličkim jer imaju ateista, čak po trećinu.
Evo, Njemačka je prije bila imala pola stanovništva su bili protestanti, pola katolici, danas je to trećina ateisti, trećina katolici, trećina protestanti. I tako dalje, i tako dalje. Ali, evo, otvarate važno pitanje, slažem se da tu ima i metafizičkog, postoji, kažem, i teorije koje tvrde, znači, da, jel, u obiteljima gdje se više moli, gdje su vjerničke obitelji, tu se i dobivaju djeca, tu je čovjek i hrabar da ima dijete i tu čovjek i razumije vrijednost imanja djeteta. Da, ali mi kao država, mi smo jedna zajednica. Ne? Dakle, naravno, mi smo obitelj. Velika. Ne možemo mi kao neke obitelji koji su protiv toga, ne mogu to biti izolirane, jer i oni su dio te zajednice. Dakle, naravno. I sad ako je tu 30 tisuća, znate kako izgleda taj pobačaj, to ono malo, malo to biće pa se kida, pa to je jezivo. Je. Ne? To je jezivo za vidjeti. Je. Sad zamislite kako taj užas. Ako je, dakle, Bog je to poslao, stvorio ovo, ono, i sad, što znamite, šta, koji je užas, sad, zamislite da ste, recimo, poljoprivrednik, ne, i posadili ste nekakvu tamo pšenicu i sad niknule su one mladice, 10 centimetara su niknule one mladice, i sad dođe neko i krene gazit, pa bolilo bi vas, kako ti nije žao te mladice gaziti i lomiti, ne, a ovo je još nešto daleko stravičnije od toga. Zamislite kako je njemu kad to vidi. Ne? Hoće li on reći, evo vam, evo, dragi Hrvati, evo vam blagoslov. Vi znate da je... Ajde, razvijajte se dalje, nastavite ubijati svoju nerođenu djecu. Da je u podjeli, jeli, političkoj, jeli neko liberal ili je konzervativac, jedno od ključnih pitanja odnos prema abortusu. I uvijek ćete od liberala čuti da se abortus ne smije zabraniti. Od konzervativaca ćete čuti, znači, da su ili uglavnom su protiv, neki su za zabranu, neki nisu, tako da je to klasično pitanje koje se oduvijek postavlja. Jeli? Mi kao katolička zemlja bi trebali imati jasan stav prema tome. Ali ja bih evo sad te zamolio da ne završim uvijek u nekim mračnim, odnosno u nekakvim porukama koje ne daju nadu. Ma imam ja za kraj, bez briga. Da. Evo, ali evo, ja, da, volio bih evo, da se izvučem ipak za svaki slučaj, da ne bi ispalo da i ja radim na ovom održavanju jeli, atmosfere beznađa. Dakle, mi trebamo svakako jedan dio znači ovog procesa jeli, revitalizacije ide kroz buđenje jeli, svijesti, osvještavanje onoga što imamo. Znači, ono što mi imamo, jeli, uzimamo zdravo za gotovo, čak i poimanje naroda, jeli, o tom smo spominjali, ali evo neke komparativne prednosti života u Hrvatskoj. Recimo, evo meni se nedavno vratio prijatelj iz Houstona koji je tamo završio povijest, znači moje godište, dan danas otplaćuje kredit za studij koji je uzeo. Znači, ja vratio se. A pazite, Amerikanac na taj način blokira bilo koga da odseli iz SAD-a jer mora vraćati kredit i naravno ako ode u neku siromašnu zemlju iz koje je podrijetlom, neće moći vratiti taj kredit. Vidite kako je to ugrađeno već u neke zakone određenih zemalja koje razmišljaju o iseljeničkim politikama. Ko će ovo reći? Znači, u Hrvatskoj ne morate uzeti doživotni kredit da biste školovali dijete. I dalje smo više povezani s prirodom, znači kod nas je klima gotovo idealna, omjer dana i noći godišnjih doba, to je sve nešto što uzimamo zdravo za gotovo, a 80% svijeta to nema, kažem planete, jeli. Hrvatska je zemlja bez terorističkih napada, dijete možete pustiti u park da se slobodno igra bez da se dogodi nekakvo zlodjelo, sve to danas nestalo u ovim velikim recimo metropolama Europe. Tako da su to neke prednosti koje mi zaboravljamo, ali naravno da čovjeku koji je pogođen jeli, nepravdom, korupcijom, naravno da njemu je ovo ne znači puno, ali ne smije se ni ovo zaboraviti. I onda u toj jel, ključnoj poruci političkih elita kao sloboda kretanja je glavna vrijednost EU, točno, ali ih ja napominjem da ne postoji samo sloboda kretanja, nego postoji i sloboda ostanka na svom. Uopće na kraju pitam što mislite, šta će vi za sljedeći tri godine. Međutim, sad ću drugačije postaviti to pitanje i to je ono što sam vam rekao da imam spremno. Spomenuli ste ranije kako sam uspoređivao da je ono stvaranje Hrvatske veće čudo nego prolazak kroz Crveno more. Dakle, čuda su se dogodila. Dakle, ako se dogodilo čudo,
onda je ovaj gore to čudo se pobrinuo da se dogodi. Ne? E sad, ako je on investirao tada sebe da napravi tu neko čudo, ne vjerujem da je procijenio krivo nas, pa sad ono će se razuđati. Dakle, bez obzira i na ove probleme oko pobačaja koji imaju svoju tu transcendentnu dimenziju s kojoj smo spomenuli, ja vjerujem ipak da on još uvijek nije odustao od nas. E, onda slijedi pitanje, što mislite, kako će se sve ovo popraviti? Ne? Dakle, ja vjerujem da će se sve ovo popraviti. Ali što mislite, možete li reći na koji način će svi ovi procesi se obrnuti u pozitivnom smjeru? Znači, možda teže nego ono što mislite što će se dogoditi. Ali evo da vidim koliko ste pesimist ili optimist, možda to na neki način... Moja pozicija je jasna, moja pozicija je konstruktivni pesimizam, jel? Znači, ja smatram da je to bliže realizmu nekakvo bojanje, jeli, u roza. Mi znamo tko daje. Znači, svatko tko je obećavao raj na zemlji, na kraju je proizveo pakao. Hitler je obećavao isto raj na zemlji. Znači, svatko tko se pojavio i u Republici, ne moram više navoditi primjere, znači, ja mislim da je jasno što želim reći. Zanosit se da će biti raj na zemlji, to je već u startu pogrešna, jeli, predodžba. Život je težak, treba se boriti, znači treba se vratiti na stare vrijednosti, shvatiti da, znači, naši stari nisu nas stvorili zato što im je bilo dosadno ili zato što su bili slabi, nego zato što su bili jaki, zato što su vjerovali i u sebe i u ovu zemlju i u povijesni kontinuitet hrvatskog naroda i u obitelj i u zavičaj. E sada, kako sve trendove preokrenuti, znači, vjerujem da je moguće, spominjali smo one 4 kategorije, kad bi se pojavilo, znači, jedan lider koji bi imao podršku crkve, iseljeništva, dio bi se esena probudio, dio zelota, zapravo svi zeloti bi stali na njegovu stranu, ali najvažnije farizeji bi onda, koji čine glavnu prevagu, prešli na ovu stranu koja je zapravo, ajmo reći, suverenistička. To je naše sad glavno pitanje u EU. Hoćemo mi dići ruku i reći u redu, mi smo svi kozmopoliti, znači stvaramo naciju građanskog tipa, sve jedno je, znači, tko živi u Hrvatskoj, bitno je samo da uplaćuje, poreze. A evo, s druge strane, ja vjerujem da ste i... Ne moram vjerovati, znam da ste i vi na tom tragu, znači, kao i većina vaših gledatelja. Često vaši gledatelji u komentarima imaju i bolje komentare i prijedloge nego sam gost. Evo, ja bih volio isto čuti što oni, kako bi oni odgovorili na ovo vaše pitanje. Gospodine Jurić, evo, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama, gospodine Jurić. Tako je. A za kraj, dragi prijatelji, ja ću pokušati odgovoriti na ovo zadnje pitanje. Dakle, odgovor bi glasio: ne znam, ali duboko vjerujem da će se to dogoditi. Dakle, vidimo se za 48 sati.